Hvaljen Isus i Marija, poštovani gledatelji. U povodu 100. obljetnice rođenja blaženog Miroslava Bulešića nastavljamo naš hod Istrom, stopama tog svećenika i mučenika Svete Krizme. Ostanite s nama i u današnjoj emisiji. Pridružili smo se hodočasnicima koji uoči Blaženikova blagdana 24. kolovoza hodočaste u Lanišće, mjesto Bulešićeva mučeništva. Ovdje u crkvi imamo jedan komad zidne žbuke iz stana na koje su tragovi zapravo njegove krvi. Onda također tu se nalazi na oltaru Presvetog srca Isusova relikvija njegova, koja to su moći blaženog Miroslava Bulešića koja stalno je pohranjena i tamo obično kad dolaze hodočasnici mole ovoga pred njegovim relikvijama i to se nalazi na oltaru gdje je blaženi Miroslav imao posljednju misu. Evo, prije same krizme piše župnik Stjepan Cek, zapisuje da je on zadnju misu imao tu oko 6 ujutro. Tu je sam misio i misio je po nakani za obraćenje grešnika. Evo, zbog toga smo nekako obilježili taj oltar, tu su njegove relikvije. Također, evo, kada je on bio ubijen, onda mještani su sakupili njegovu krv i nisu htjeli bilo gdje staviti, proliti tu krv, nego su prolili ovdje pokraj crkve gdje je groblje. Tu je jedno mjesto značeno gdje je njegova krv bila prolivena. I također, tu se nalazi isto pokraj crkveno korito gdje je ubojica prao nož koji je i okrvavljene ruke nakon što je napravio, onda je oprao svoje ruke nož i ponavljao je zapravo riječi blaženog Miroslava, poslije njegove riječi koje su bile: Isuse, primi dušu moju. Evo, i on je rekao: primio sam mu je ja. Evo, to je isto vidjela jedna očevitkinja. Tako da, evo, imamo tih nekih mjesta i naravno sama kuća, spomen kuća gdje se to zapravo sve dogodilo. Evo, u toj kući se također i nalazi tragovi krvi na zidu. Originalni zid, jedan komad koji je ostao dan danas, se može vidjeti. Također u kući se nalazi na podu su daske na kojim je ležalo njegovo tijelo. To su izložene pod staklom da se vidi. Kasnije taj pod je istrulio. Daske su bile upile njegovu krv, ali su evo sačuvani par tih komadića dasaka. Ono što imamo još od relikvija je njegov okrvavljeni kolar, komadić kolara i također evo jedan komadić tkanine bijele, isto okrvavljene od njegove košulje koju su uzeli kasnije ovoga, evo, mještani su sačuvali. Niko nije očekivao da će krizme u Istri doživjeti takvu jednu tragediju. Centralni dio Istre, sjeverni, cijelo vrijeme rata i poraća nije imao krizmu. I vjernici su pripremali, župnici su pripremali djecu na krizmu. Gledajte, to je tako teško bilo prihvatiti za komunistički sustav. Kad su oni vidjeli da po 100, 200, 300 djece u jednoj župi, 600 djece se sprema za krizmu, idu na krizmu. A na njihove sastanke nitko. Blaženi Miroslav je pratio u drugom dijelu monsinjora Ukmara kod krizmavanja. I nažalost, u Buzetu je krizma bila spriječena i najavljena tragedija koja će se dogoditi drugi dan u Lanišću. Međutim, vjernici Lanišća, sam župnik, su nastojali to izbjeći. Započeli su krizmu ranije, da se sve to nekako izbjegne. Međutim, vlasti su bile odlučile da u Lanišću treba ubiti svećenika. I, nažalost, ubijen je blaženi Miroslav Bulešić. Podnio je mučeništvo gore. Kad je ta vijest se proširila Istrom, to je, ja bih rekao, jedan tajac nastao u vjerničkim srcima. Sigurno, ono što se kaže, suza je potekla iz oka, oči su zarosile. Međutim, u istom trenutku narod je uskliknuo i pjevao: hoćemo Boga. Iskazao da je Miroslav mučenik. Svi njegovi predmeti koje je on imao su sačuvani, što se nalazi u Pazinskom kolegiju gdje je on trenutno bio na službi. Kolar košulja koju je imao na sebi i drugi dijelovi. Svećenici su i vjernici odmah izrezali na komade
jer je bila dobrim djelom natopljena krv, i počeli častiti kao relikvije. Gledajte, Bulešićevo čašćenje i smatranje blaženim započelo, ja bih rekao, u času mučeništva. Da su vjernici Lanišća pazili dječje krvizne. Da su sačuvali jastuk na kojem je bila, kad je bio Miroslav položen u župnom uredu na stolu. Da su sačuvali platno. Sve predmete od blaženog Miroslava. Oni su to čuvali kao relikvije. Evo tu, i tu započinje, ja bih rekao, onaj hodočasnički puk istarskog vjernika prema Miroslavu. Trajalo je dugo do same beatifikacije. Međutim, vjernici su znali tko je Miroslav i danas dan. Mi jave se pojedine obitelji i kaže pa mi imamo to od Miroslava. Mi imamo to. Knjige koje im je on bio dao kao kateheta, oni to čuvaju kao jednu dragu uspomenu na Miroslava Bulešića. Mnoštvo plodova koje je donijelo mučeništvo Don Mire. Iznad svega, ja bih rekao, brojna duhovna zvanja. Imam nekoliko dnevnika od naših svećenika koji su bilježili onje vremenu i koji su odmah se utjecali njemu zagovor. Vlatko Lakošeljac, naš mučenik, 49. u Pulskoj bolnici umro od neadekvatnog liječenja. Monsignor Ivan Grah, koji je bio naš veliki povjesničar, koji je tada bio u Sjemeništu, koji je nedavno umro, bilježi ti dana blaženi Miro, ti me zagovaraj, a bit ću najponosniji ako jednog dana doživim tvoju da budeš proglašen blaženim. I uistinu je doživio. Evo, hoću reći kako je važno da su svećenici koji su najdelikatni priznat za nekoga da je blaženi svet, za kolegu, smatra da blaženi svetim, odmah su učinili. Da ne govorimo, vjernici koji su redovito hodočastili i čuvali Miroslavov grob. On je nekoliko puta bio oskvrnjen u Lanišću. Sami vjernici Lanišća su ga svaki puta popravili, uredili, čuvali. I danas dan, gdje je Miroslav bio položen u Lanišću, gdje je bio kroz 11 godina njegovi zemni ostaci, Lanišćani čuvaju taj grob kao nešto dragocjeno u memoriji svoje župe. A župna kuća, vidjeli ste kako je sačuvana. Krv da je sačuvana na zidu, daske koje su bile natopljene krv. Evo koliko je narod želio sve što se tiče Miroslava sačuvati. I posebno onog perioda i onog trenutka koji se odnosi na njegovo mučeništvo. S druge strane, brojna zvanja koja su bila, ali ja bih rekao još više da je Istra uspjela nakon Drugog svjetskog rata doživjeti tu jednu pomirbu. Da je jedan danas suživot u Istri između Hrvata i Italijana, da se više ne gledamo na onaj ratni način. Ja bih rekao tu jedna velika zasluga blaženoga Miroslava. Evo gdje je on, vjerujem, molio i isprosio od gospodina mir i pomirbu u istarskome čovjeku, ajde koji živi i kao Hrvat i kao Italijan. Kako bismo zaokružili mučeništvo, podučite nas kako se u kršćanstvu gleda na mučenika, na mučeništvo. Znači, mučeništvo najprije mora biti u vjeri iz vjere. Jer svatko onaj tko je ubijen, on nije mučenik. On je žrtva. Mi imamo preko 500 i nešto svećenika, časnih sestara, redovnika, redovnica koji su ubijeni u našem narodu. Ne možemo ih sve smatrati mučenicima. Jesu bile žrtve. Stepinac, drinske mučenice, i mnogi drugi, evo koji još vjerujem da će biti proglašen blaženim, kanoniziran jednog dana, oni su podnijeli mučeništvo in odium fidei, iz vjere i u vjeri. Ali i da se nisu bojali mučeništva i da su u času mučeništva oprostili. Evo, jako je važno. Da nisu podnijeli mučeništvo u jednoj mržnji, u jednom preziru, nego neću reći s pjesmom. Radosno, jer ga podnose mučeništvo iz vjere, i zbog vjere i radi Krista, radi svoje crkve. Evo, to su mučenici i takav mučenik je blaženi Miroslav. Zapravo, mučeništvo je samo kruna njegovog svetačkog života. Puk u Istri, Istrani, podjelu sakramenta svete potvrde, svetu krizmu, 24. kolovoza 1947. u Lanišću, upamtili su kao krvavu krizmu, a Don Miru kao mučenika svete krizme.
Mi smo se spremali, mama nas je spremala, obukla nas me je lijepo i spremili su nas na svetu krizmu. Međutim, nešto se je dešavalo da nije bilo sve mirno kako bi trebalo biti sveta krizma, kako bi trebala se poslužiti i da prođemo svetu krizmu. I kad smo se spremili, išli smo prema crkvi, mama me je vodila za rukom i smo trčali i bježali jer je bilo puno selo je bilo neprijatelja koji nisu nam dozvolili da se niti približimo crkvi. I neko je ušao na ulazna vrata velika, neko na sporedna kako je ko mogao, tako da smo stigli u crkvu. I kad smo došli u crkvu, djeca smo gledali svi prestrašeni jedan drugoga, svi smo počeli plakati. To je bilo prije krizme. I onda smo se malo nešto smirili i onda je počela sveta krizma i sjetim se kako je me blaženi Miroslav brisao čelo poslije biskupa. I on je u mojem sjećanju i moj veliki zaštitnik u mom životu. Kad je završila sveta krizma, svi smo se razbježali svojim kućama. Nije bilo neke svečanosti, nije bilo nekih velikih ručkova. Sve je to bilo ono skromno, u velikom strahu i nismo znali šta će i kako će se sve do kraja to sve završiti. Onda smo čuli da se ta strašna stvar dogodila i našeg svećenika, gospodina Ceka, njega su tražili jer su htjeli i njega uništiti. Međutim, njegova mama ga je sakrila ispod stepenica i nisu ga mogli naći. I onda ja kao radoznala curica i jako smo volili našega svećenika, ja sam išla tamo gdje se sa sporedne strane izlazilo iz kuće. Ja sam išla i sam vidjela kad su stavili našeg svećenika u kamioncin i su ga otpelali u Pazinj. To se sjećam. I poslije drugi dan, to je bilo sve ljudi koji su bili stariji, koji su to sve znali, oni su to sve spremili za pogreb. I djeca smo svi poslije išli, drugi, treći dan smo išli na pogreb. Smo sve zatvorili, samo muških je bilo malo unutra, samo ženske i kume. Je bilo puno djece i poslije kad smo išli tamo u župni stan i tamo su ručali i poslije su navalili, ma možda da nije policija došla, ja sam mislila da bi mu bili svi obranili. Ali policija je došla i onda nismo mogli, smo se makli i onda su oni ruknili unutra, oba dva vrata otvorili i Miro je došao na sakristi iz župne gdje su jeli, je došao na vrata i tamo su ga samo primili i on je rekao, Isuse, primi dušu moju. I onda su ga zakljali, nije rekao, aj, ništa, ništa, ništa. I onako zaklani ga su bacili u zid i onda se nazad povrne tamo gdje je bio. I ja sam bila na prozoru i sve to gledala i onako zaklane ga bacili u zid. To sam skriknila i da nisu bile one križe na prozoru, ja bi mi bila staklo razbila i šla unutra. I ih potirat van. Kad su zaklali, su došli van, ja sam bila na vrati, di ću si ruka oprat. Su rekla, Pilat, nikad drugo si ne opereš, do tu su imale crvene ruke. Su rekla, Pilat, nikad drugo si ih ne opereš. I onda je onako za nama, da će me. I onda jedna žena, druga je nešto rekla. I onda se je s njom primio. Ja imam, ipak sam šla brisat tamo krv. I ma su rekla, neću sa kamorom vodu baciti. Viš tu zada crkve je bačena krv njegova sa vodom. Sam tu zada od crkve bacila. Ma Isuse, dragi, reci mi kad ću izlito vodo.
A ja sam rekla, blizu crkve nosi je. Vijest o mučeničkoj smrti Miroslava Bulešića stigla je i u župu Kanfanar. Blaženi Miroslav Bulešić tu je služio kao župnik od jeseni 1945. do veljače 1947. Ma ja se sjećam kao dijete da nam je vrlo dobar svećenik, uvijek nas je lijepo uputio, da moramo biti uvijek pristojni prema roditeljima, prema starima, sa svima uvijek prijatelji. I došao je više puti kod nas i moj tata i njegov su radili zajedno u Puli pa su bili prijatelji i tako. I ja sam imala oni put 10 godina, imali smo svaku subotu vjeronauk u 10 sati do skoro tako i danas, možda neke pute malo i više. I bilo nam je prelijepo sa ovim drugim što nam je radio kao Vlatko Lakoselja, to je bio kao... Još nije bio svećenik, je bio kao za svećenika je pokle 2 godine i je bio svećenik, ali on je jako volio doći u Kanfanar. I mi smo ga bili tako i njega zavolili. I bilo nam je prelijepo sad ono vidjeno, strašno. Mi smo, kad je to se desilo, ja sam imala 10 godina, ali mi smo dosta djeca tugovali za nje. Saznali smo jer... Mi smo bili baš na vjeronauku, baš tu sam sjedila, kao sada. I mi čujemo neki glas da neko plače. I mi samo slušamo i govorimo, Vlatko, ma šta je to? I mi se okrenemo jer vrata su se otvorila. I kako su se vrata otvorila, mi smo se okrenuli, vidimo njegovu mamu da plače. I počela je vikati, drži ruke na vratima i na onoj, mi rećemo škrpijani, sad je voda za se križati, i je rekla, Vlatko, moga sina Mira su ubili. A on je samo odgovorio, teta Luce, nije to istina. Je, sinko. I je otišla će ja plaćući opet. I on, taj Vlatko nam je rekao, djeco, sad se ustanimo i pomolimo se za njegovu dušu, ako to je istina. I mi smo tako napravili, smo se pomolili i kad smo to završili, taj Vlatko nam je rekao, sada djeco idite odmah mirno kući da ne se još i šta vama desi. I mi smo došli kući, do kuće je jedan, ma nije niti 1 kilometar meni bio, i ja i moj brat. I smo došli u kuću, smo rekli mami i tati, još što se desilo? Oni govorio, šta se desilo? Oni su se isto prestrašili. I smo rekli, Don Mira su ubili. Moj tata je počeo glamiti na nas, da šta govorimo o laži. Ma govori, njegova mama nam je rekla. I moj tata je izašao iz kuće van i dođe do 5 minuta. I kaže, je istina, istina, jer sva 3 zvona zvone. Oni put je vjerovao da je istina. A mi smo jako tugovali za njim. Povijesni trenutak uzdignuća Miroslava Bulešića na čast oltara svečano je proslavljen misnim slavljem u Areni u Puli 28. rujna 2013. Upitali smo o značaju beatifikacije za crkvu u Hrvata. Sigurno jedno veliko ohrabrenje za crkvu koja je prošla kroz ta teška vremena rata i poraća. Dakle, u onom vremenu su ti najhrabriji, najvjerniji ljudi svjedočili vjeru na taj način, kao što je Bulešić sam zapisao, spremnošću, čak za željom, ako je to Božje volja, da podnese mučeništvo za izvjernosti Bogu. Dakle, oni su svjedočili u to vremenu, teškom vremenu. A potvrda i nama koji živimo u jednom drugom vremenu, jest očito da mi danas svjedočimo djelima i drugim svjedočanstvom, osobito zalaganjem za neke temeljne vrednote koje danas dolaze u pitanje. Za Mira Bulešića čitamo u njegovom dnevniku i kasnije u župnim obavijestima gdje bio na župi, koliko se puno trudio on oko čuvanja obitelji. Jer komunisti kad su došli na vlast, oni su sistematski, gotovo bi čovjek rekao, radili na rastakanju u obitelji, na raspuštanju mladih, tobože sloboda, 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 ali to je sve vodilo u jednu pokvarenost društva i nije se moglo iz takvih mladih ljudi onda očekivati neke stabilne obitelji i slično. Dakle, on baš se puno trudi oko mladih, oko djece i oko obitelji. Evo jedna poruka nama danas da na tim vrednotama radimo.
Tko mu se danas utječe? Mi u Istri, Istarska biskupija, ali ja bih rekao možda najveći štovatelj blaženog Miroslava Bulešića su mladi. Jer on je na jedan način učenik krizme. I mladi u njemu prepoznaju evo, jedan ideal i jedan zagovornika. Mnoga uslišanja su se upravo dogodila kod mladih, gdje su ga molili, ne znam, za uspjeh u školi, za fakulte, za radno mjesto, za ljubav. Tako evo, vidimo da je s te strane. S druge strane, sigurno uslišava. Što će? Što drugo svetac može nego svakog od nas usliša kad mu se utječemo u zagovor? Nema drugog izbora. Tako da vjerujem evo svakog onoga koji mu se utječe. Naši biskupi, ja bih rekao, pokušavaju ga staviti za uzor za mladima. Evo, stavlja ga se za uzor i za ideal sjemeništarcima, bogoslovima i svećenicima. Svet Vinčenat, Blaženikova je rodna župa i mirno počivalište do uskrsnuća. U župnoj crkvi čuvaju se i časte njegovi zemni ostaci. Ova crkva je nevelika, ima 5 oltara, 3 oltara su posvećena blaženoj djevici Mariji, evo i sam naš strop je Marijina. Miroslav je bio poseban štovatelj blažene djevice Marije. Evo, kažu da je nakon njegove mučeničke smrti u njegovom džepu uz maramicu bila samo njegova krunica i kad je papa za vrijeme Drugog svjetskog rata čitav svijet posvetio blaženoj djevici Mariji bezgrešno i blaženi Miroslav je bio tamo i doista je veliki zaljubljenik, ne samo štovatelj, nego i veliki zaljubljenik blažene djevice Marije i priliči ne samo zato što je ovo njegova rodna župa, župna crkva, nego i Marijina crkva da je i ovdje evo, njegov grob. U samom oltaru su relikvije njegovih kosti u jednom sarkofagu položene, dakle u samom misnom oltaru, a iza glavnog oltara čuva se njegova reverenda u kojoj je bio u trenutku mučeničke smrti s tragovima krvi. Nemoguće je to na crnoj boji baš izričito vidjeti, ali dakle, čuva se jastuk kojeg su župljani Lanišća stavili ispod Miroslavove glave nakon što su ubojice izašli, pa i na tom jastuku su tragovi njegove krvi, a jednako tako i jedan komad zidne žbuke koji se nalazi i u Lanišću, također s tragovima krvi blaženog Miroslava. Nakon Bulešićeve mučeničke smrti, prva hodočasnica na njegov grob bila je njegova majka. Danas mu pak rado hodočaste vjernici iz cijele Hrvatske. Susreli smo hodočasnike iz Kanfanara. Među njima bila je i Blaženikova rođakinja. Moja pokojna baka je njegova sestra, pa sam još od ranog djetinjstva jako dobro upoznata sa danom njegove smrti, sa njegovim životom, sa njegovim krepostima, što kao dijete nisam mogla razumjeti, ali što sam starija i što više prolazim kroz život, uočavam njegove zaista svetačke kreposti. On je kao zadnji vjeroučitelj predavao vjeronauk 43. i 44. godine, da bih ja 92. i 3. ušla u školu sa vjeronaukom. On je prva generacija vjeroučitelja koju smo krenuli u školu. Tako da, evo, ne smatram to niti hvalisanjem, niti svojatanjem, ali zaista gledam ga kao jedan uzor svetosti koji mi je dan u životu i koji mi može biti putokaz da mogu doći tamo gdje je sada on. Blaženi Miroslav Bulešić i danas nas podsjeća da se vjera gradi svakoga dana, da nam je svakoga dana potreban Gospodin, da čisti u nama i raspiruje ljubav koju je u nas položio po svom duhu. Do sljedećeg susreta, poštovani gledatelji, srdačan pozdrav!